Marko Brajić je novo lice godine, kakav je osjećaj dobiti Večernjakovu ružu? Pa predivan baš zato što nisam očekivao, znači ništa nisam očekivao. Rekao doći ću nekako neutralne glave, prazne i zaista sam oduševljen, mislim, hvala svim gledateljima, mislim, nagrada publike prije svega i mislim, ne mogu biti sretniji stvarno i nekako ponosniji. Nagradu je donijela uloga Luke Penove u seriji Na granici, koja je eto donijela veliku popularnost. Kako se boriš s popularnošću? Dobro sad, mislim gledam da to ne utječe na neku moju svakodnevnicu, na neko osjećanje koje će me hajpati ili koje će me uzdizati. Znači, to je samo posljedica, ajmo reći, mog velikog truda, posla kojim se bavim. Koliko ima sličnosti između Luke i Marka? Pa zapravo, na prvu kada sam čitao, rekao sam kao wow, znači paše mi, ali je puno otvoreniji, puno je hrabriji od mene, ali zato mi je drago što sam imao priliku ga igrati i utjeloviti, zato što sam se i ja nekako automatski ohrabrio uz njega. I danas baš mislim Lukiša, stvarno mogu mi biti jako zahvalan. Danas sam nekako čitao ove zadnje epizode, kako se približavamo kraju sa serijom, onako suzile su mi se oči i sad još sa ovim svim, zasigurno ću cijeli život pamtiti baš Luku Penovu. Konkurencija za nagradu je bila Nadija Cvitanović, kolegica iz serije, hoće biti zezanja na snimanju. Meni je tako žao, ja sam htio imao sam ja čitav govor koji sam htio Nadiji posvetiti i zaboravio sam. Na kraju sam zaboravio. Nadiju ja obožavam, ona mi je poput starije sestre, zajedno smo studirali, zajedno smo živjeli u Sarajevu i biti na kraju, podupirali smo se tokom početka ove karijere jedno drugo i na kraju biti u ovoj kategoriji nominirani zajedno je bila zaista iznimna čast. I samo za kraj, gdje će biti ova ruža, ima li neko posebno mjesto za nju? Pa kako sam izjavio u Večernjakovu ružu, to mi se svidjelo pa ću to i ponoviti, samo da napomenem bi bilo. Imam Adama u sobi koji stalno plače, nadam se da sad s ružom pored da će prestati plakati. Eto, pozdrav i onda Adama i još jednom čestitke. Hvala.